Demofest je bilo jedno stvarno prekrasno iskustvo gdje smo se povezali sa stvarno puno drugih bendova. Čak se baš radi Demofesta puštaju nas u Novom Sadu. Ja sam se tamo povezali sa Tri Kapljice, koje ako gledaju pozdravljamo ih. I stvarno Demofest nam je donio puno pozitivnih stvari, a muzika ko band mi uvijek rastemo, uvijek se trudimo. Mislim, trudimo se. Jednostavno uživamo u glazbi i sve to nekako dolazi organskih promjena. I to je jedina stalna, kao jedina konstanta je kao promjena. Demofest je jedno od naših prvih iskustava sa u ovoj postavi koja je evo od početka. Grupa je išla zanimljivim putem, sve što se tu izdešavalo za 4 godine, znaš, koncerti su ono što najviše volimo, znaš, i ta putovanja, mislim, stvarno smo svirali svugdje i evo, nakon par godina smo ponovno tu na istu binu. Pred domaćom s publikom, ogromna je bina, da ne pričamo o opremi, o svemu, ono, znaš kako manji bendovi iz grada, iz manjih gradova nemaju baš priliku da budu na takvim festivalima, tako da je to stvarno dobro iskustvo i naravno ponosimo se tim što smo bili jedan od demo bendova iz cijelog regiona koji imao priliku da nastupa uopšte i što smo prošli u finalnu večer, naravno. Čak smo ove godine razmišljali promijeniti ime, pošto smo sad potpisali za Kroaciju, više nismo demo band i ne možemo se prijaviti, ali smo razmišljali čak da promijenimo ime samo da bi došli opet i mislim da sljedeće godine dolazimo. Mislim, mi dolazimo kao publika, to je dogovoreno nas trojice iz benda, dolazimo sigurno, jer em što su domaćini fantastični, s njima smo se isto sprijateljili i mislim da ovakav festival, Evropa ga nema, kamoli Boga. Trenutno završavamo drugi album, već je izašlo 5 singlova, koje možete da nađete na našoj Bandcamp stranici i sad pripremamo 6. i 7. i znači do kraja još onda jedno 3 i time će biti okončan rad na drugom albumu koji se zove New Deal. U pripremi je nova pjesma, novi spot, single izbacujemo, to će biti nekad, ajde da sad ne kažem za mjesec dana, za negdje otprilike 2 mjeseca. Nova pjesma, novi spot, to je nešto najnovije od Brutal Protesta za sad. Radimo na novim pjesmama naravno, ali o tome u nekoj bližoj budućnosti. Album izlazi u 9. mjesecu, kako sad stvari stoje, i uskoro bi zapravo u 5. mjesecu treba izaći zadnji single sa koji će najaviti album Duboka.